gospodine ministre sa suradnicom, kolegice i kolege. Do sad smo imali lijepu praksu ovih 20 i nešto godina da svaki ministar prosvjete koji dođe reformira prosvjetu od glave do pete, od početka do kraja. I napravi, kako kažu, ršum. Napravi jednu konfuziju, kaos, koji se poslije mora ispravljati. Obrazovanje se ne može reformirati revolucijom. Iz jednostavnog razloga što se posljedice koraka ne vide ni za mjesec, ni za šest, ni za godinu, ni za dvije, nego za 20. Pa danas imamo posljedice šuvarice. Ono što je šuvar lansirao kao sustav obrazovanja u kome se kompilira znanje za, kako se to zvalo, za udruženi rad, a ne uči se djecu misliti, proizvelo je pomalo invalidnu generaciju. Generaciju nekritične inteligencije. I sad se situacija ponešto mijenja. Veseli me da ovaj ministar ne radi revoluciju. To kao prvo. Dakle, nema revolucije, nego se stvari mijenjaju laganim koracima, nadam se uz dobro promišljanje. Ciljevi reforme obrazovanja, pa i ovakvih poteza, uvijek su isti. Bolja razina obrazovanja, rasterećeni učenici, dobro odgojena djeca i jeftinije obrazovanje. E sad, ta četiri, teško da se mogu sva četiri istovremeno ostvariti. Ako forsirate jeftinije obrazovanje, ako država zaključi da joj je uputno štediti na obrazovanju, onda ova prva tri cilja će u najmanju ruku stagnirati, ako ne i padati. Država u kriznim vremenima, država koja hoće imati perspektivu, država koja ima namjeru nešto napraviti sa sobom u okruženju civiliziranih nacija, ne bi smjela štediti na obrazovanju, nego bi morala obrazovanje konačno jedanput shvatiti kao najprofitabilniju investiciju. Mi o tom pričamo kao fraze, jel? Mi sve za našu djecu, naša djeca su naša budućnost, a udio u proračunu i apsolutne cifre iz godine u godinu padaju. Ej, što se sad događa? Kakva je to naša budućnost? Mi dakle ne ulažemo u našu budućnost, nego krpamo današnje rupe. Ima primjera zemalja tamo, recimo na Dalekom istoku, koje su u jednom trenutku ludo povećale udio obrazovanja u brutodruštvenom proizvodu, potrošnji, jel? Brutodruštvenog proizvoda, imali su socijalne nemire. Recimo Južna Koreja. Imali su radnike na cestama, gladne, negladne, ne znam kako, ali imali su uglavnom socijalne nemire velike. Međutim, nisu odustali od toga. Nakon ovih poslovičnih 10 godina to se isplatilo. Ta investicija se isplatila. Pokazalo se da nema bolje investicije nego investicije u ljude. Lako hale, lako strojeve, to ćemo kupiti, sagraditi, ali ako ovoga nema, sve skupa nema smisla. No, ideologizirana škola kakva je postojala u prošlom sistemu i kakva se ponekad, da mali sam, hvala, kakva se ponekad i u ponekim dijelovima slobodne Hrvatske nazirala, radi nekritične građane. I to je, čini mi se, prva stvar koju iz školskih propisa treba ukloniti. Čini mi se da poneke odredbe ovog prijedloga promjene zakona idu baš u tom smjeru. Škola koja je potrebna suvremenom svijetu nije škola koja uči. Škola koja uči podatke, iz koje ćete izići sa hrpom podataka, značajno većom nego što je imao vaš roditelj, značajno većom nego što ima susjed. To je škola u kojoj bi se trebalo naučiti kako misliti,
kako te podatke integrirati, kako napraviti, kako analizirati ono što ste u toj školi čuli, kako sintetizirati to u nekakvo novo svoje zvanje. Upravo zbog toga su naši učenici, čini mi se, u međunarodnim nekakvim mjerenjima podbacili hrpu podataka. Imao sam, dobro, ne nedavno, ali pred ponešto godina, sina u školi, vidio sam koju hrpu podataka je morao sažvakati bez pametne sinteze. Bio je dovoljno pametan da ih onda izbaci iz glave. Jedan dio djece to ne može i sa tom hrpom podataka ne zna što napraviti. Dakle, čini mi se da je glavna zadaća ovog ministarstva otpočeti taj proces osnivanja škole koja uči kako se uči i koja uči kako se misli. Nije to nešto novo. Nije to nešto novo. Ako pogledate gimnazijalce pred 40 godina, tako se učilo u školi. Niko nas nije šopao podacima. Nisam morao točno znati kad je počela ofenziva i kad je krunjen Tomislav, jel 900 i ove ili 900 i one. Ali sam morao znati smjestiti toga Tomislava u nekakav evropski kontekst. Današnja djeca znaju sve hrvatske kraljeve na pamet kad je koji došao, kad je koji otišao. Ali pojma ne imaju zašto, što je važno, što se važno u Europi recimo i u svijetu dogodilo na godinu kad je Trpimir vladao. I u kojem kontekstu Europe je on to vladao. No to je nešto što, za što treba promijeniti softver nastavnika, ne samo djece. Možda konkretno po par članaka koji mi se čini značajnim u ovom zakonu. U članku 1 izmjena i dopuna govori se o nastavi na stranom jeziku u ponekim osnovnim školama. To je lijepo i potrebno i pametno. Ono što treba izbjeći jeste umjetno stvaranje elitizma u školama bogatih gradova koje će zapravo biti korak ispred onoga što si ostatak države može priuštiti. Raniji članak 4, raniji odnosno kasniji upis u osnovne škole temeljem ocjena stručnog tijela je nešto što je dobro i što ima čitav svijet. Moramo paziti da se to ne pretvori u administrativnu formalnost. Najgora stvar koja se može dogoditi jeste da se zaustavi genijalca. Genijalca treba prepoznati i poticati, ne ga zaustaviti u administrativnim zavrzlamama. Članak 6 govori o besplatnoj, ministar je nešto rekao o tome, o besplatnoj četvrtoj godini srednjoškolskog obrazovanja. Intencija je dobra, djeca sad nakon treće godine to moraju plaćati, što nema baš nikakvog smisla. Međutim, to, djeca koja su završila trogodišnje škole imali su drugu vrstu programa nego ovih četvrogodišnjim školama. Ja sam uvjeren, ne da sumnjam, nego sam uvjeren da oni to za godinu dana ne mogu nadoknaditi. Nema šanse. Oni su u tri godine slušali nešto što se zove stručni račun i što ne ide puno dalje od postotka. Sad će u četvrtoj godini dobiti matematiku. Nema šanse da to savladaju. Možda da ministarstvo razmisli o nekakvim pripremnim polugodištima ili tako nečem, da se ta djeca dovedu do razine koja im omogućava da odu u četvrti razred, pa onda na državnu maturu i tako dalje. Ovako se događaju nakaradne stvari, da djeca sa trogodišnjim obrazovanjem uspiju, jer nema više kandidata, se upisati u stručno visoko obrazovanje i dođu sa tim jednim stručnim računom na višu matematiku. Uopće pojmove ne znaju. Nikad niko to ne završi višu matematiku jer ne znaju pojmove. Ako im pomažemo, pomažimo im konkretno i do kraja. Prilaz u drugu školu do 31. ožujka, dobro, odlično, to je nekad i bilo u školama. Sjećam se kad sam ja išao u školu, nije se moglo upravo poslije 31. ožujka promijeniti školu. I onaj koji ima 6 jedinica je pao razred. Nije se preselio u drugu školu, pa popravio, pa se vratio natrag.
To je i za pravdu i za ugled i struke i institucija dobro. Članak 9. spominje alternativne i međunarodne programe. To je nešto s čim se hrvatski obrazovni sustav nije puno bavio, a trebao bi se baviti. Međutim, alternativnim programima ima čudnih eksperimenata, ali ima i vrijednih eksperimenata. Ja sam uvjeren da mi imamo savršeno dovoljno stručnih ljudi koji mogu procijeniti što može spadati u naš sistem, a što u njega ne spada. Posebice ovo vijeće koje se osniva, za koje se iskreno nadam da će ukinuti sva ona druga vijeća koja unutra stoje, i da će biti dovoljno kompetentno da upravo može planirati i izvesti ovakve poteze. Dva ponavljanja istog razreda u stručnom obrazovanju, stručnim srednjim školama, nisam siguran da je to dobar potez. Ok, veliki je dropout, otpadanje je veliko u tim školama, djeca se gube, ali ne iz razloga što ne mogu završiti program, nego iz nekih drugih socijalnih razloga, iz razloga sredine iz koje dolaze, pa možda i iz intelektualnih razloga, možda iz 1001 razloga. Ne vjerujem da će ovo puno pomoći, samo će produžiti agoniju. Mislim da dva puta ponavljanje istog razreda jednostavno nema ama baš nikakvog smisla. Što se tiče ovog nacionalnog vijeća koje se osniva, već smo pomalo u Hrvatskoj bolesni od razno raznih vijeća. Za sve se osnivaju agencije, vijeća, savjeti. Dobro je ako će ovo nacionalno vijeće ukinuti sva druga vijeća u osnovnom, u takvog tipa, jel, državnog tipa, u osnovnom i srednjem obrazovanju. Ako će to sad biti samo neka krovna organizacija koja će arbitrirati među ovim nižim vijećima, onda je to loše i onda bolje takvu stvar ne raditi, jer stvarno smo svi u sustavu bolesni od toga. Dobro je da se definira tko je učitelj, jasno, u zakonu, ko može obavljati taj posao, ko nastavlja sa stečenim pravima, a ko to ne može raditi. E sad nije to pitanje ovog zakona, nego nekog drugog propisa, da se ti ljudi koji se nađu na istom poslu na jednaki način nagrade. Ako mu se već prizna čovjeku sa, ne znam, višom spremom mogućnost da sudjeluje u nastavi kao učitelj, onda mora imati učiteljsku plaću, a ne za 5% manju zato jer nema tu spremu. Ako to smatramo da to nije adekvatno, onda nemojmo uopće stavljati mogućnost unutra. Dakle, ljudi koji nemaju odgovarajuću spremu, ili im se na neki način priznaje, ili im se ne priznaje. Ako im se prizna, onda im se prizna u potpunosti. Zasmetalo me u članku 25. spominje se ko ne može raditi u djelatnosti i spominju se ljudi koji su namjerom počinili nekakva kaznena djela protiv morala, protiv djece, protiv obitelji itd. Mislim da nije dovoljno da to bude namjera i nehaj je ponekad jednako štetan kao i namjera. I još kod imenovanja ravnatelja, ovo je bolje od prethodnog rješenja, treba jedno razmisliti kako se imenuju ti školski odbori koji imenuju ravnatelje. Oni su danas politička tijela. Tijela koja delegiraju političke stranke iz lokalne samouprave. S druge strane, u ovih 20 godina neki ravnatelji su zasjeli i ne miču se sa mjesta. Ne bi li bilo vrijeme da se razmisli o ograničenju broja mandata? Pa da ravnatelj u školi ne može biti više od 2-3 mandata ili tako nešto. Na fakultetima je to jasno i to funkcionira valjda već stoljećima. U školama nije, a pokazalo se da ima više negativnih nego onih jako dobrih primjera. Hvala.